Ovo je nastavak progona ono malo Bošnjaka iz Srebrenice što je ostalo. Znači, trebalo je dotući sve da ne preživi niko od ovih što su preživjeli. Sad, ovo su malo specijalnije metode ratovanja, ono što nisu poklali da dotuku na ovaj način. Ja sam za ovo čuo sa sredstava informisane sa federalne televizije. Ne bježim ni od kakve odgovornosti. Bio sam jedan od komandanata brigada u Srebrenici, dobitni sam ordena Zlatnog Ljiljana sa Zlatnim vijencem, značke Zlatni Ljiljan. Ne bježim, znači niko od ovih ljudi ne bježi od odgovornosti, ali da se sudi u državi za koju smo se borili. A ne da nam sude oni koji su nas proganjali, ubijali, klali nas i naše porodice. Ja sam bio predmet istrage haških istražitelja, davao sam izjavu 7 dana ovdje, kako se zove ovo, gore gdje je njihovo sjedište u Sarajevu. Da je bilo šta, znači oni bi pokrenuli nešto. Ovo je montirano, više politička optužnica, potjernica, kako god hoćete nazovete, ali mislim da od tog nema ništa. Čiste glave, obraza, mogu pogledati svakom Srbinu i Hrvatu i Bošnjaku u oči.